Salvia Senior Residence, prvo naselje za osobe treće životne dobi u Hrvatskoj, izgrađeno po modelu domova četvrte generacije. Vrhunski smještaj, puna zdravstvena skrb, športsko-rekreativne aktivnosti, fizikalna i radna terapija. Kulturno-zabavne aktivnosti. Salvia Senior Residence, naselje dostojanstvenog starenja. Nazovite nas na 051-563-665. Usluga je vrlo, vrlo kompletna, sve je organizirano. Trebate majstora, taj čas je tu. Evo, mi smo zadovoljni, a 40 i nešto godina stalno imamo nešto, negdje. Tako da je ovo i vrlo kvalitetna gradnja, ja o tome mogu reći. Gradnja je iznimno kvalitetna, materijali. Evo, mi još nismo klimu uključili u apartmanu. Možete zamisliti pod ovih temperatura, ne uključiti klimu, to je sjajno. Po tome vidite kako je to dobro napravljeno. I mir, zanimljivo je da je jako, jako mirno. More je blizu. Evo, zadovoljni smo. To je dom po mjeri čovjeka. Takvi bi trebali biti svi domovi u Hrvatskoj. Onda bi mogli ljudi lijepo živjeti, uredno oko sebe imati. Lijepo serviran ručak, kako dolikuje baš čovjek. Što to po vama čini ovaj dom drugačijim od ostalih? Čini me to što je to tako uredno, to je tako posebno, da to se samo može poželjeti. Da. Vi ste ovdje u ovom domu, dakle, iznajmili jedan apartman. Ovaj apartman zadovoljava vaše potrebe, vi ste u njemu sami ili? Sama sam ja i sama. Zadovoljna sam jako u njemu, jer kad ja hoću, onda oni dođu. Naprimjer, ako će gospođa dočistiti, ja ju ne mogu nazvati ni čistačica, jer ona je gospođa, koliko je ljubazna. Ona dođe kad ja kažem, a ne kad se njoj hoće. I to je velika prednost. A plus toga, to se ne može usporediti sa drugim domovima. To se ne može nikako usporediti. Mi smo dom za starije osobe koji je malo drugačiji od ostalih domova. Dakle, mi imamo ovdje varijantu da se može stanovati samostalno u stanovima koje ljudi mogu kupiti, u stanovima koje mogu dugoročno iznajmiti ili u klasični smještaj u sobama jednokrevetnim i dvokrevetnim, gdje može biti smještaj privremeni ili dugotrajni. Specifično je to da ovaj privremeni smještaj se mogu koristiti raznorazni paketi koje smo pripremili za naše korisnike. Trenutno su najaktualniji Senior Care i Senior Vital, to su paketi
kreveti koje ljudi koriste na 7 ili 14 dana, da se malo odmore, da dođu kod nas na rehabilitaciju, na sunčanje, kupanje, na zdravstvenu skrb. I isto tako paketi koje imamo za rehabilitaciju, znači ranu rehabilitaciju nakon operativnih zahvata ili ranu rehabilitaciju nakon moždanog udara ili nekakvih sličnih poteškoća zdravstvenih. Vidim da ste osigurali im ugodan ambijent, ali koje još usluge dakle oni mogu koristiti? Bilo da su kupci stana ili jednostavno korisnici koji su došli na neko vrijeme? Dakle, svi naši korisnici i svi korisnici naših usluga mogu koristiti teretanu koja je prilagođena osobama treće životne dobi, dvoranu za grupne vježbe, masaže koje se mogu izvoditi na otvorenom ili u zatvorenom prostoru, usluge medicinske sestre, usluge njegovatelja, restoran, kafić, a trenutno nam je u pripremi projekt wellness centra gdje ćemo imati saune, masaže i zatvoreni bazen. U stručnom timu se nalaze diplomirani fizioterapeuti, prvostupnici fizioterapeuti, prvostupnice medicinske sestre, srednje medicinske sestre, njegovatelji, prvostupnica radni terapeut. Surađujemo sa Domom zdravlja Primorsko-goranske županije po pitanju primarne zdravstvene skrbi, dakle liječnici obiteljske medicine koji su stacionirani u Domu zdravlja Crikvenica, stomatolozi. I surađujemo sa svim ovim bližim privatnim poliklinikama. Od dodatnih sadržaja mogu spomenuti znači, te individualne pakete za rehabilitaciju. Znači, naši fizioterapeuti naprave prilagođeni program ovisno o zdravstvenom stanju i rezultate imamo stvarno vrhunske. Ljudi dođu u vrlo teškom stanju i odu nakon vrlo kratkog vremena izrehabilitirani. Tako da je to evo, recimo, po čemu smo trenutno prepoznatljivi. Sjedite mi ravno, idemo se. 2, 4, 2 još samo 1. Ja sam jako zadovoljna jer sam bila u puno država u sličnim ustanovama koje nisu bile ovako kao usklađene, ovako orijentirane kao ovdje. Naprosto nije za usporedbu. Iako su to bogatije zemlje, iako su one imale daleko više sredstava i uvjete druge, ali nisu imale ekipu koja je to usmjeravala onako kako je tijelu i ljudima bilo jako ugodno i dobro. Trenutno se nalazimo u fitness centru koji je, kao što vidite, potpuno prilagođen korisnicima našim i populaciji treće životne dobi. Ono što korisnici ovdje najviše koriste su razni rekviziti i sprave poput orbitreka, bicikla, trake za trčanje, strunjača, stepera. Najviše ih preporučamo našim korisnicima koji su ovdje na dugotrajnom smještaju i pomoću ovih sprava se dosta njih uopće kondiciono stanje poboljšava. U nekakvim izoliranim vježbama pri rehabilitaciji ove sprave mogu biti od pomoći, ali nisu glavno sredstvo. Održati kondiciju, ali i sposobnost kretanja je najvažnije. Da, kretanje je najvažnije u trećoj životnoj dobi, u starosti. To je primarna stvar, prioritet ovdje, jer pacijent ili korisnik koji nam je u krevetu, to je nešto jednostavno što nismo s time zadovoljni. Koliko god poslije mogućnost tamo bila mala, dajemo stvarno maksimum da te ljude dignemo na noge, jer kvaliteta njihovog života se samim tim popravlja. Osim ovog fitness kabineta, naravno da ste opremljeni i za onu, što bi rekli, fizikalnu terapiju. Da, pa ovdje je fitness kabinet. Mi preporučamo našim korisnicima da i sami mogu koristiti jer je otvoren cijeli dan. Preko puta fitnessa je dvorana za fizikalnu terapiju gdje najviše radimo individualni rad. Ovaj prostor ovdje više posvećujem nekakvom grupnom radu. Evo, kao što sam i rekao, ukoliko imamo nekoga ko može koristiti pri našoj rehabilitaciji ove sprave, onda ih isto dovedemo tu. Ali stvarno jedan odličan prostor i za vježbu, i za druženje, za socijalizaciju, za interakciju. Ovdje je veliki balkon sa lijepim pogledom na more i dolje na vrt, pa sve pokušamo uklopiti u jednu lijepu cjelinu. Evo, gospođa Anuška Schmidt došla je prije mjesec dana ovdje u Salviju, pa je možemo sada ju pitati, nakon što je malo isprobalo ovaj fitness kutak ovoga doma, kako vam se ovdje dopada, kako ste uopće čuli za ovaj dom i kako su vaše prve impresije? Za dom sam doznala preko Facebooka i onda sam se odlučila doći da isprobam, da vidim i zadovoljna sam, mogu vam reći da sam zadovoljna i sa osobljem
i sa vježbama što se rade i sa, uglavnom sa svim sam zadovoljna. Što ste biti tražili kada ste tražili gdje ćete biti, evo, u ovoj svojoj trećoj životnoj dobi? Pa tražila sam da budem aktivnija nakon posla i rada od 37 godina, da malo rekreacije napravim, da koju kilu skinem sa sebe i tak. Pokušavam biti fit koliko je moguće za sada. Smještaj je isto odličan što se tiče i čistoće i svega. Super je, to se stvarno ne može naći. Znam po svojoj mami koja je bila u drugom staračkom domu, razlika 1000:1 i privlači me rekreacija što mogu do mora, na plivanje i to me privlači jako. Jeste li sad ovdje na privremenom ili na stalnom smještaju? Pa za sad na privremenom. Dakle, onoga što bi se rekla, došla sam malo vidjeti kako izgleda. Da. I planiram svake godine doći, po mjesec, možda dva, zavisi kako mi budeju, kako bude mogla, i onda se stacionirati jednoga dana. Ne bi nigde drugde išla za sad. I uklopila sam se i sa svima kontakte imam. Tako da uopće nemam problema što se toga tiče. Salvia Senior Residence u Crkvenici je prvo naselje za osobe treće životne dobi u Hrvatskoj, izgrađen po modelu domova četvrte generacije, koji podrazumijeva bolju integraciju korisnika i njihovo sudjelovanje u svakodnevnim aktivnostima. Glavni cilj razvoja ovog modela stanovanja je podmiriti potrebu za održavanjem primjerene kvalitete života i u starosti. Nude privremeni i dugotrajni smještaj u suvremeno opremljenim sobama i apartmanima. Mi na dnevnoj bazi dogovaramo s njima pakete, odnosno uslugu koju će koristiti, zato što je svaki dan specifičan. Neki dan im treba više pomoći, neki dan manje pomoći. Dakle, to je kod nas sve individualno krojeno po želji svakog korisnika koji dođe kod nas. Znači, u glavnoj zgradi imamo 71 sobu, sobe su jednokrevetne ili dvokrevetne. Većina soba ima pogled na more, opremljene su sve sobe sa SOS dojavom, free wifi nam je u cijeloj zgradi, radi, znači televizore sa satelitskim programima, sobe su prilagođene osobama sa težom pokretljivošću, imamo jedan odjel pojačane skrbi, na tom odjelu je apsolutno sve prilagođeno, znači ljudima koji se kreću s pomoć invalidskih kolica, dakle nema nikakvih barijera, kreveti su elektromotorne, znači bolnički kreveti koji se mogu podešavati po visini, uzglavlje se može dizat, spuštat, kupaonice su sa walk-in tuševima, tako da se može direktno sa kolicima za tuširanje dopeljati korisnik ispod tuša, da se može da je što lakši mu pristup tuširanju, jer mi maksimalno potičemo samostalnost kod svih ljudi koji dođu kod nas. Dakle, nastojimo im pružati uslugu koliko njima treba. Znači, mi smo uglavnom njihovi asistenti, a opet potičemo da oni što više od onog što im je ostalo od funkcija koriste samostalno, što automatski kod njih podiže kvalitetu života i zadovoljstvo. Tako da, evo, na taj način i koncipiramo cijelu našu skrb koja je ovdje, kako ste imali priliku vidjeti, stvarno na jednom vrlo visokom nivou. Dakle, da čisto pojasnimo, dakle, ovdje može čovjek doći privremeno, ako ima potrebu nakon bolničkog liječenja na jednu rehabilitaciju, može biti stalno, može biti jedan gost, ono koji će doći možda na 70 dana. Da. Možemo reći ovako nekako hotelski način razmišljanja vašeg koncepcije poslovanja, a svakako treba istaknuti da i oni koji su dementni također mogu biti kod vas smješeni i da ste se osigurali i po tom planu. Tako je, znači kod nas se može doći to što ste rekli i privremeno, mogu doći i osobe sa demencijama, znači mi ljude isto koji dođu kod nas sa demencijom, riješili smo skrb na način da smo im osigurali GPS lokatore koji, znači im osiguravamo nesmetano kretanje po cijeloj zgradi, po dvorištu, u nekakvom zacrtanom virtualnom krugu koji oni mogu nesmetano
se kretati tako da ne postoji apsolutno nikakva opasnost da im se nešto dogodi. Čim oni pređu tu virtualnu granicu, nama GPS lokator javlja SOS-om da je osoba napustila tu virtualnu granicu i mi znamo di je i priskačemo u pomoć. Mislim, ali opet da se razumijem, oni su stalno pod nadzorom. Znači, mi pratimo cijelo vrijeme gdje se oni kreću, na koji način se kreću, no međutim ne radimo to na nametljiv način da oni to ne primijete, da smo mi stalno negdje prisutni. A to nam taj GPS prilično pomaže, da. Evo, mislim da se u pozadini čuje glazba, pjevanje, organizirate razne, dakle, aktivnosti za svoje korisnike. Danas je tako glazbeni dan. Tako, znači mi nastojimo često dovoditi goste koji dođu ovamo, ili glazbene goste, ili glumačke skupine, imamo recitatorske večeri, znači razno razna događanja što se mi tu kod nas organiziramo, isto tako ih vodimo na neka događanja izvan naše ustanove, na izlete, na šetnje gradom, na kavu, tako da taj društveni život poprilično im nastojimo zadržati na onom nivou kako su oni imali prije dok nisu došli kod nas u dom. I kad biramo goste koji će nam doći ovdje odraditi ili koncert ili nekakvu dramski performans, vodimo se time šta su oni nekada slušali, šta su oni nekada gledali, tako da evo, nastojimo upravo to dovesti ovdje u našu ustanovu. Glazbeni gosti u domu bili su Slađana Čolović, Maja i Valter Veljak. Ovaj luksuzni dom smješten je na samoj obali Crikveničkog primorja s prekrasnim pogledom na Kvarnerski zaljev. Centralni dio naselja je glavna zgrada koja ima 71 sobu, 38 jednokrevetnih i 33 dvokrevetne sobe. U glavnoj zgradi nalazi se kuhinja s restoranom kapaciteta 80 sjedećih mjesta, kafić, tri dnevna boravka s kuhinjom, dva zimska vrta s prostranim terasama, fizikalnu terapiju, fitness centar, ambulantu, biblioteku, radnu terapiju. Upoznali smo raspjevane domaćine pod vodstvom Martine Matejčić. Jedan predivan medij koji nas spaja, koji nas veseli, koji nas čini sretnim i mi ga rado ovdje koristimo. Ja sam radna terapeutkinja, dakle moj zadatak je pronaći aktivnost koju je korisnik radio i prije dolaska u dom i ovdje ga uključiti u što veći broj drugih aktivnosti, evo da ta aktivnost za njega ima smisao, jedno veselje, radost. Evo, da što ima kvalitetniji život ovdje, da uživa u svemu što radimo. Evo. Jako su nam važne te aktivnosti slobodnog vremena. Imamo i zaista široku paletu. Istaknula bi možda tombolu, jedna predivna društvena aktivnost gdje osim što radimo, znači, na kognitivnim vještinama, njihovim održavanjima, isto tako radimo na jednoj socijalizaciji među korisnicima, tako potičemo njihovu komunikaciju, općenito druženje, jednu lijepu potporu imamo na svim grupama. Isto tako jedan lijep medij je likovni medij, ne znam da li možete vidjeti, znači zaista koristimo razne likovne tehnike i nije zapravo uopće bitan taj produkt koji se dogodi, nego jedan proces. Evo. Ovdje upravo nam pjeva vaš zbor. Je, tu je naš zbor. Počeli smo nedavno. Nemamo još ime, tako evo sad razmišljamo o nekim imenima i tako veselimo se, družimo se i zaista se raduju. Moram reći iskreno, kad dođemo ponedjeljak, zbor je petkom, evo svaki dan je pitanje kad je zbor. Tako, radujemo se, kao što vidite, puno nas je, zaista to je jedna aktivnost na koju se najviše odazovu korisnici. We'll be right back.
Nalazimo se u apartmanu gospođe Marije Ristić. Moram priznati da je ovako vrlo ugodan, lijepa kupaona, dakle s tušem, komotna soba, dnevni boravak, kuhinja, a mogu vas u stvari pitati, s obzirom da ste već ovdje od 2016. kako ste se udomaćili ovdje? Ja se osjećam kao doma. I premda sam na otoku Rabu, jer je bila Lun pod općinu Rab puno godina, sad je pod Novalju. I imala sam prekrasnu kuću, a da imate vremena pokazala bi vam slike, vrt, i tamo sam i prebila moju kičmu, puno sam radila. Kako vam je ovdje? Meni je ovdje, ja sam jako zadovoljna. Kad ja zovem moj doma, moj sin je presretan. Ovdje se sa svima se slažem, zapravo u nikom se ne pačam. Lijepu riječ, volim šale i pišem ih. Jako puno humor volim i pjevati i to je to. Izuzetno je bitno raditi na radnoj terapiji ovdje u Salvi. Zdenka Schneider je jedna od terapeutkinja. Nalazimo se u jednom kreativnom odjelu u kojem upravo sada će se raditi i božićni ukrasi. Neki su već i napravljeni, kao što možete primijetiti, jer jaslice su već poprilično gotove. Gospođa Zdenka, kako je prihvaćena ova terapija sa rukotvorinama? Oni uživaju. Oni bi dolazili i vikendom, ali ja vikendom ne radim, ipak oni dođu ovdje sami, raduju se, sami osmišljavaju sve što rade. Ja samo pripremim materijal i ono što im je teže odraditi, rezati škarama, oni sve sami poslože i na čestitke. Ovo su isto sve sami osmislili, ja sam samo pomogla ono što je teško, jer ipak oni imaju svi oko 90 godina i njima jako teško škarama varatati, onda ja to odradim i odradim ovo sa vrućim ljepilom. Oni mi kažu gdje šta i onda to odradim, a sve inače je njihova ideja. Mnogi od njih u stvari nisu se nikada bavili nekakvim sličnim stvarima u svom privatnom životu i upravo sada već u toj trećoj životnoj dobi naučili su puno novih stvari, zahvaljujući biti i vama. Jeste, naučili su puno. Ja imam, ne znam, to valjda imam u sebi, ja to prenosim na njih, oni to osjete. Nikad još nisam doživjela od njih da mi kažu, e, ja to neću. Žele naučiti, bez obzira što imaju toliko godina, oni žele još uvijek nešto novo naučiti. Kojim tehnikama u stvari ovdje radite rukotvorine? Vidim da je ovdje prisutan dekupaž. Zanimljive kućice u stvari od kartona koje postaju pravo jedno malo selo. Da, postaće pravo malo selo. Mi inače jesmo mala grupica koja uglavnom se bavi reciklažom. Znači sve ono što možemo iskoristiti, to je 50% posla, a mi onda to svojim ručicama, oni operu, sve oni to naprave, sve. Oni skinu etikete, tako da dobijemo kompletno čisto staklo i onda oni na staklu odrađuju karton, isto normalno, papir. Novinski papir, znači jedna motorička vježba za one koji ne mogu ništa, oni novinski papir gužvaju, a mi onda napravimo od toga ili ružice, ili evo sad će biti krov. Tako da... Moram priznati da je vrlo inspirativan prostor koji ima pogled na more, na otok Krk i ovdje uz promatranje vremenskih prilika i neprilika, uz dobru glazbu i dobre terapeute uistinu mogu provesti korisnici ovoga doma vrlo korisno svoje vrijeme, jer ipak cijeli dan su ovdje, imaju razne aktivnosti, ali vjerujem da im je ovdje možda ovako poslije najinteresantnije. Poslije ručka do 4 sata ovdje su sa mnom, svaki dan. Korisnici su još uvijek na onom dijelu gdje pjevaju, u zboru, pa ćemo ih malo pričekati da se svi popnu gore kako bi i sami pogledali na koji način rade ove rukotvorine. Gospođa Iva Donato, ovdje ste na stalnom smještaju, dolazite nam iz Šila, je tako? Iz Šila sam došla, 8 godina sam živjela sama u Šilu, čerka mi je u Zagrebu i unuka i dolazili su mi kad su mogli, kad su imali svoje obje dve rade i tako da je uglavnom samo smo mi tri. I ja sam oduševljena od kada sam ovdje. Imam društvo, imam dobrotu, ljepotu, nemam riječi jednu negativnu da kažem. Toliko mi je lijepo, ugodno, sa svima se slažem.
Ne znam što bi rekla, nema riječi, vjerujte. A moja sva familija koja mi dolaze u posjete, ostanu bez riječi kad dođu ovdje. Svaki dan sam sve bolje i bolje u stvari, ako ćemo pravo. Ali možemo i zahvaliti, dakle, dobre skrbe koju imate ovdje. Svemu mogu zahvaliti. Svemu ovdje, kako bi ja to rekla, ustanovi ili ne. Ali takvoga nešto nema, stvarno nije. U Hrvatskoj ne postoji. Malo će biti 2 godine što sam tu i najviše se bavim s ovim. Dobro, volim i štrikat, volim sve pomalo, jer sve me interesira, jer ja najviše me interesira ovo. Tako da sam ja od 2 sata do 5 skoro svaki dan ovdje. Koliko je to komplicirano? Može li se to brzo naučiti? Vidim da vama to jako dobro ide, znači imate već dobrog iskustva. Pa iskustva imam samo odavle. Ja nisam nikada imala pinjel u rukama dok ne nisam došla s Imo. Čak sam i Zdenki rekla, ona kaže pa može, ajde ću probat. I evo vidite na što sam došla, da zabavljam se, jeli. I to mi se jako sviđa i to mi ide od ruke nekako. Imam dobru, kako bi rekla, dobro slažem boje. A to je to glavno. Da slažem slike i boje. Vidite, one tamo na zidu, to je isto ono tamo, to je isto moje, jeli. I ne samo da ovo, nego manje više sve me interesira što su u pitanju boje. Što vama znači u biti dolaziti na ove kreativne radionice i općenito malo nešto o vašem smještaju u domu? Za mene je sve. Za mene je sve, ja ne znam da li bi ostala toliko dugo živa, jeli, da nisam tu ja svaki dan. Evo, to me vuče, privlači me ovo tu. Iznenađuju me neke stvari koje sam mislila ne bi nikada mogla učiniti. Pa evo vidite, vi tu sam u 3 dana, još mam tu. Zdenka mi uvijek slaže neke prazne boce, jeli? Da ona ništa ne reče, samo mi stavi tu, a ja već znam što to znači. Zdenka, nacrtaj mi nešto. Moramo još posebno najaviti i našu izložbu kreativnu koja će se odvijati, odnosno održati tijekom cijelog prosinca u našoj gradskoj knjižnici u Crikvenici. Posebno nas raduje i naše korisnike jer su to zaista njihovi radovi, ruku, djelo i evo bit će dakle tema Božić, sve božićni motivi sa raznim materijalima evo koje tu koristimo. Ujedno ono što se mora naglasiti da se ovdje radi i pod nadzorom terapeuta, ali evo imamo i takozvanih slobodnih umjetnika naših koji su se bavili likovnim radovima i tako i prije dolaska u dom, tako da se ovdje može doći zapravo tako reći tijekom 24 sata kad god žele, što je također jedna od posebnosti ovog doma. Došla sam do ovog doma, imala sam sinkopu. Padala sam i 3. put kad sam pala sam razbila glavu i došla sam u bolnicu. Rekli su mi da imam sinkopu, da mi moraju ugraditi pacemaker. I posle sam imala neke strašne grčeve u ruci i došla sam opet na neurologiju i ustanovali su da imam u mozgu 1,5 cm krvi. I onda su mi to operirali, poslije toga sam se osjećala malo slabo i nestabilno i dospjela sam tu na rehabilitaciju. Kakvi su vam prvi dojmovi, evo, dolaskom u dom? Super, super, jako lijepo, jako dobro, sve čestitke personalu koji je izvanredan, nasmijan, vesel uvijek i jako je lijepo, preporučila bih svakomu koji si to može pružiti. Trenutno radite vježbe, koliko vam su one značajne u poboljšanju vašeg zdravstvenog stanja? Puno, puno. Konkretno mate radi sa mnom osobno gimnastiku s kojom sam jako zadovoljna i jako napredovala, o tome vam on može više nešto reći. Inače, koje sadržaje možete koristiti ovdje dok ste sad na rehabilitaciji? Sve. Sad mogu sve. Iz početka nisam mogla, sam bila nestabilna, a sad je mate dozvolila da mogu sve raditi. Zastavno došla, da. Ja do sada ne mogu se potužiti, stvarno. Ono, jutro, dobro jutro, ema me svaki pozdravi lijepo, to mi je puno znači, bolje nego doručak. Inače, otkuda nam dolazite, inače? Molim? Iz Crikvenice sam bila, ja. Da, iz Crikvenice. Zašto ste se odlučili upravo smještaju u ovom domu? Sama sam ostala, sasvim sama u kući, pa mi je bilo onako da mi se krov će se rušiti na glavu od svega. Idem ja. Gdje ima ljudi, gdje ima
sigurnost oko mene. Korisnici doma imaju mogućnost individualnog i organiziranog odlaska do grada. Mi smo otišli do jednog trgovačkog centra sa njima u kupovinu. To puno znači sigurno nego da taksi morate platiti. Jer ako taksi platite vamo i tamo, onda vam je to već oko 90 kuna, onda to za nas dosta. Što je bila evo danas i neka potreba za otići nabaviti možda? Ma nikakva hitna potreba nije bila, ali kad smo već išli, onda smo išli svi, pa smo svak po nešto kupio. Izlazim češće, ako me povedu, idem češće. Prije smo imali svoja kola, pa smo mogli kad smo htjeli. Danas moj suprug više ne smije voziti, 90 godina, dosta je vozio. I sad sam se priklonila cijeloj grupi. Dakle, imate organizirani odlazak iz doma u trgovački centar gdje možete dakle sad slobodno ići i obaviti što sve mogu imate na umu. Sve ići obaviti banku, kupovinu, sve što treba mogu dobiti. Nema uopće problema. Što vam to znači? Molim? Što vam to znači? Znači mi jako puno jer sam stara, ne mogu ništa inače, ali ovdje imam svu pomoć. Tako da mi je jako lepo. Ne mora se baš u novi kupiti, ali što rekla moja sestra, kaže bolje otići malo pa pogledat, pa nekoga trevi se uvijek. I ako se nešto svidi, kupi se, popijemo kavu, popričamo malo i to puno znači za nas. Jeste li zadovoljni sa smještajem inače u Salvi? Što se tiče, ja sam jako zadovoljna, mislim, hrana je super, čistoj, što se tiče, ali stvarno, jedan razuman čovjek nema što da reklamira.